Dobrodošli u more. Novi projekt Lošinjskog plavog svijeta, od kartiranja do recikliranja morskog otpada i ribarskih mreža s morskog dna. Svjetska istraživanja kažu da se količina morskog otpada svake godine povećava za alarmantnih 40%. U sklopu europskog projekta Lošinjski institut Plavi svijet u sljedeće 2 godine bavit će se ne samo detektiranjem, već i recikliranjem plastičnog morskog otpada i odbačenih ribarskih mreža. I to kroz inovativni uređaj koji ga pretvara u biodizel, odnosno pogon za ribarske brodice. Lošinjski institut Plavi svijet jedan je od 5 partnera u europskom projektu Margnet koji će se sljedeće 2 godine baviti kartiranjem, a potom i recikliranjem morskog otpada i odbačenih ribarskih mreža sa morskog dna. Riječ je o projektu vrijednom više od 600.000 eura, koji s 80% financira Europski fond za ribarstvo i pomorstvo. Upravo institut Plavi svijet jedini je partner iz Hrvatske. Svi partneri su iz Italije, mi smo jedini partner iz Hrvatske. Mogu reći da će se projekt provoditi na području Venecije, njihove lagune i Cresko-Lošinjskog otočja, znači s ove naše strane Jadrana. I zapravo partneri koji će odraditi tehnički dio nekakvog snimanja, mapiranja morskog dna i taj dio reciklaže tog otpada. Njih ćemo evo sad zapravo tek susresti da nam detaljnije objasne kako će taj cijeli proces zapravo izgledati. Naime, morsko će se dno mapirati metodologijom koja koristi akustiku po principu sonara. Na taj će se način precizno detektirati o kojoj vrsti morskog otpada riječ i gdje se on točno nalazi. No to nije sve. Holistički pristup podrazumijeva i njegovo inovativno recikliranje kroz uređaj koji ga pretvara u biodizel, odnosno pogon za ribarske brodice. Kolege, partneri koji su recimo zaduženi za tu reciklažu, oni su dobili nagrade za svoj patent. Znači, oni su to na neki način već promovirali, ali ovo tu je sada prvi put da će taj stroj zaživjeti na terenu, znači u dijelu, kroz ovaj projekt. Animacija ribara i lokalnog stanovništva također je jedan od bitnih preduvjeta da bi projekt zaživio. Volim ovaj posao za razloga zato puno vremena provodim na moru. Volim biti na moru i cijeli taj dio priče sa zbrinjavanjem otpada i pretvaranje istoga u biodizel mi se čini jako interesantna i mislim da će biti prihvaćena sa strane ribara i sa strane ljudi koji će moći imati neke beneficije od toga. Koliko tog otpada treba biti da bi se dobilo nekako gorivo? Pa, po planu je da od 100 kila samog otpada se može proizvesti oko 40 litara biogoriva. Dobro, a se to biogorivo može onda koristiti kasnije? Može se koristiti, trebalo bi biti sa smanjenim emisijama i trebalo bi biti prilagođena općenito dizelskim motorima. U sklopu Margnet projekta Plavi će svijet organizirati i niz demonstracija o dobrobiti recikliranja plastičnog otpada i ribarskih mreža izvađenih s morskog dna. Također i ronilačke akcije čišćenja podmorja. Podsjetimo, upravo proizvodi od plastike čine 95% otpada koji pluta Sredozemnim morem ili leži na plažama. A prema istraživanjima Svjetskog fonda za prirodu, količina morskog otpada svako se ljeto povećava za čak 40%.